Da li je Allahov poslanik obavljao fizičke poslove? Možete li zato navesti primjer? Definitivno, Allahov poslanik alejhi selatu vesselam je bio, znači, kao i, da kažemo, svi drugi ljudi, imao je svoje fizičke aktivnosti gdje njegove supruge kažu Allahov poslanik nam je pomagao u kući, Allahov poslanik je ušivao odjeću, Allahov poslanik je muzao koze, Allahov poslanik kopa sa sahabima Hendek. Treba li veći fizički posao nego kopanje Hendeka? U onim poznatim vjerodostojnim hadisima da je Allahov poslanik, znači, sa krampom razbijao stijene koje sahabi nisu mogli razbijati, tako da definitivno Allahov poslanik je radio fizičke poslove, ali to nije bila njegova glavna preokupacija. Bio je zaokupiran pozivanjem ljudi u islam, odvraćanje ljudi od grijeha, vođenjem države i tako dalje, predvođenjem ljudi u namazu. Sve su to neke obaveze koje je Allahov poslanik radio, ali u sve to svakako da je Allahov poslanik radio i određene fizičke poslove.